Dobrodošli na kanal Okusi prirode. Rezidba je svakako jedna od najvažnijih, ako ne i najvažnija mjera koju moramo sprovesti u uzgoju kupine. Rezidbom kontrolišemo rast i rodnost i održavamo sistem uzgoja. I kupine kao i maline rastu poprilično brzo i kada ne bismo obavljali redovnu rezidbu, za kratko vrijeme bismo imali mnogo problema, od pojave raznih bolesti i štetočina do smanjenog uroda. Kada su u pitanju kupine, imamo dvije rezidbe. Konkretne datume ne mogu reći, to jednostavno zavisi od mjesta gdje se kupina uzgaja i od same sorte. Uglavnom, jedna je tokom vegetacije, tamo od kraja zime i u proljeće, a druga je poslije berbe i ona se može obaviti od augusta pa do kraja oktobra. Ja ću danas pričati o ovoj drugoj, a vi se svakako možete pretplatiti na kanal ako već niste i lajkati video. Rezidba kupina poslije berbe jedan je dio pripreme kupina za nadolazeću zimu. Sam proces rezidbe je veoma jednostavan i nema se tu bog zna šta toliko ni reći i ja ću pokušati još to da dodatno pojednostavim, ali ima par zanimljivih stvari koje ipak treba znati. Rezidbom ćemo osigurati više svjetlosti izdancima koji će nam biti rodni iduće godine, više hranjivih tvari će se usmjeriti u ove grane, kao i više vlage, i sve ovo skupa će nam osigurati više rodnih pupova, a samim tim i bolji urod. Prva i osnovna stvar kod rezidbe kupina je uklanjanje izdanaka koji su bili na rodu ove godine. Veoma lako je prepoznati. Oni prime smeđu nijansu boje. Njih režemo do zemlje i skupa s njima čistimo sve grane koje im pripadaju. Osim njih režemo i polomljene i slabo razvijene izdanke koji su izrasli ove godine. Ako vam se desilo da vam se slomio neki ovogodišnji izdanak, ako je dobro razvijen i na tom mjestu nemate zamjenu za njega, ukoliko nije u potpunosti slomljen na dva dijela, možete ga stegnuti i izolirati i on se neće osušiti i nastavit će normalan rast. Ili blizu tog mjesta možete jednostavno zatrpati jednu mladu granu sa drugog izdanka i ona će pustiti korijen, pa je poslije možete orezati i na taj način uraditi razmnožavanje ili ožiljavanje kupine. Isto ovo naravno možete primijeniti na mjestu gdje nema novih izdanaka, a bili su, što se također može desiti, ili želite jednostavno širiti zasad kupine. Za razliku od maline gdje korijen nosi pupove cijelom dužinom i onda redom niču mladi izdanci, kod kupine se svi izdanci formiraju iz korijenovog vrata i nema pojave mladih izdanaka duž korijena. Postoji još jedna stvar o kojoj treba voditi računa, a to je da se ne ostavlja veliki broj izdanaka iz jednog mjesta za sljedeću godinu. To naravno zavisi od razmaka sadnje, ako su češće posađene dovoljna su i 4 izdanka, a ako su rjeđe posađene onda može i 6, što opet zavisi i od sorte i od grma i od kondicije nasada. Ako postoji poneki bočni izdanak koji raste iz korijena ovogodišnjeg izdanka, i njega je potrebno ukloniti. Što se tiče bočnih grana koje rastu iz izdanka koji smo ostavili, što ih duže ostavimo, imamo više rodnih pupova, više roda, ali u tom slučaju nećemo dobiti neki kvalitet. One se obično prikraćuju na 7 do 10 pupova i potrebno ih je povezati. Na vrhu izdanke nije potrebno rezati u ovoj rezidbi, mogu se prikratiti na nekih 15 cm od vrha da ne bi došlo do promrzavanja. Pošto će kupine i nakon rezidbe nastaviti rast, u proljeće će biti potrebno poduzeti neke radnje kao što su pinciranje vrhova dužih od 2 metra i uklanjanje rodnih grana od korijena do prve žice, kao i prorjeđivanje bočnih rodnih grana. Nakon rezidbe izdanke je potrebno povezati, možete napraviti oblik vaze, tako da svaki ima dovoljno zraka na proljeće, a također potrebno je povezati i bočne grane. Ove orezane grane obavezno pokupiti iz nasada i uništiti zbog mogućnosti prezimljavanja štetočina u njima i pojave bolesti na proljeće. Za ovaj video toliko, a do sljedećeg lijep pozdrav!